Najveće gradilište u Hrvatskoj iz ptičje perspektive. Daj nas malo okrenuti tamo prema pilonu. Na mostu preko Drave radnici postavljaju zatege visoko iznad tla. Obavezno moraju biti vezani dok ne naprave sebi ogradu gore. Poslije ovoga mogu biti alpinisti. S betonskih pilona spektakularan pogled na gradilište i ravnicu. Nalazimo se na otprilike 70 metara visine. Ovakva dizalica svakoga dana diže radnike kako bi mogli raditi na 75 metara visokim pilonima. Posao otežavaju visoke temperature. Prevelike su vrućine trenutno i tehnološki, a i što se tiče radnika je vrlo teško, pa smo malo promijenili radno vrijeme, počinjemo ranije i završavamo tijekom dana negdje oko 2 do 3 sata. U most je ugrađeno 250.000 tona betona i 20.000 tona armature. Usijano tlo topi se pod nogama, radi se u čizmama s improviziranom zaštitom od sunca na glavi. Koncentracija mora biti stalno prisebna, pogotovo sad kad su ove vrućine zbog samih glavobolja, mučnina. Svaki dan na gradilištu između 100 i 200 ljudi. Trenutno smo u izradi zatega, one su nam trenutno prioritet. Postavljeno je 45 zatega od ukupno 80. A upravo zbog zatega most je specifičan. One će držati betonsku konstrukciju preko rijeke. Jedan od najvećih poslova koje sam radio kao u životu. Stajat će 950 milijuna kuna, a plan je završiti ga u prvom kvartalu sljedeće godine. S 2,5 km dužine bit će to najduži riječni most u Hrvatskoj.